Dobar vam dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije i danas je jedna od glavnih tema smjena ministra Linića. Među SDP-ovcima naravno na način da opovrgavaju da su stranka i vlada uzdrmane. Ministar poduzetništva i obrta Gordan Maras izjavio je danas kako smjena Slavka Linića sa mjesta ministra financija neće narušiti stabilnost SDP-a niti vladajuće koalicije. Potpredsjednik Hrvatskog sabora Nedad Stazić pak izjavio je kako jučerašnjim potezom nikako nisu uzdrmani ni vladajuća koalicija niti SDP, te da premijer Zoran Milanović ima pravo birati suradnike. I tema današnje sjednice predsjedništva SDP-a bit će smjena Slavka Linića s mjesta ministra financija, a izjave nekih SDP-ovaca, posebice iz moćnog riječkog ogranka, koji je sinoć zbog toga održao izvanredan sastanak, unatoč suprotnom stavu predsjednika stranke Zorana Milanovića, sugeriraju oštre polemičke tonove. Turistička zajednica grada Vinkovaca u suradnji s Gradskim muzejom Vinkovci i ove godine organizira manifestaciju Rimski dani u Vinkovcima, a koja će se održati 23. i 24. svibnja uz potporu grada Vinkovaca i turističke zajednice Vukovarsko-srijemske županije. Cilj manifestacije je educirati građane i posjetitelje o samom Rimskom carstvu, kulturi toga vremena, ali promovirati Vinkovce kao destinaciju koja uz bogatstvo folklora i gastronomije nudi druge zanimljivosti, posebna bogatstva. Želja nam je dakle da ova manifestacija i postane tradicionalna, ali da se održava minimalno dva dana, naravno i duže. Gledali smo zato da to bude, da bude vikend, kako bi gosti došli iz drugih krajeva Hrvatske i svijeta i kako bi onda mogli si možda spojiti evo, kroz vikend. Zato smo uvijek gledali da to budu baš petak i subota, da bude nekako i ljepše vrijeme kojem se nadamo. Mislim da je već evo ove druge godine vrlo kvalitetno i bogato organizirana. Uvjeren sam da će kroz svoje godine doživljavati uspjeh, da će se širiti, da će prepoznavati zapravo ne samo Vinkovčani ili svi oni koji žele obogatiti, nego i iz drugih dijelova Hrvatske, pa nadam se i evo iz Europe. U okviru obilježavanja Europskog tjedna današnji dan posvećen je bio osnovnoškolcima. Održana su razna natjecanja, ali terenska nastava. Bila je to prigoda da se čuju razmišljanja osnovnoškolaca u Europskoj uniji, dozna što ih zanima u smislu njihovog daljnjeg školovanja te gdje se vide u budućnosti. 20 učenika osnovne škole Dragutina Tadijanovića iz Vukovara u okviru terenske nastave u svom pohodu posjetili su Vukovarsko-srijemsku županiju. Uz dobivanje informacija o tome kako funkcionira županija u središtu njihovog zanimanja, bila je velika europska obitelj. Iako je riječ o učenicima 7. i 8. razreda, pred kojima je najprije srednjoškolsko, a zatim visokoškolsko obrazovanje, neki već sada priželjkuju da jedna od zemalja Europske unije bude njihova buduća destinacija, kako za školovanje, tako i za život. Ja bih evo nastavila dalje u srednju školu, u glazbenu školu u Osijeku, a kasnije evo meni je želja da odem negdje van u inostranstvo pa da dalje nastavim akademiju. Ono što mi, na što ih mi uvijek upozoravamo i naglašavamo je da je bitno, pored svega da naravno dobro uče i budu dobri učenici, ali da uče strane jezike, prije svega engleski jezik. Poznajem engleski jezik vrlo dobro i svakako će mi pomoći. Gdje se vidiš u budućnosti? Pa svakako u nekoj stranoj zemlji. Nogometaši Cibalije sinoć su u zaostaloj utakmici 31. kola druge Hrvatske lige svladali Zaprešićki Inter rezultatom 2-1. Strijelci za nebesko plave bili su Puljić i Otokjan, dok je za goste zabio Rogač. Ovom pobjedom Cibalija osigurala drugo mjesto koje vodi u dodatne kvalifikacije za ulazak u prvu ligu, a za vodećim Zagrebom zaostaje 5 bodova. Vinkovačka momčad ima još određene izglede i za prvo mjesto i izravni ulazak u elitni rang, a za taj pothvat potrebne su još pobjeda nad Pomorcem i Zagrebom, uz uvjet da u sljedećem kolu Rudeš protiv Zagreba odigra barem neodlučno. I na koncu o vremenu. U prvom dijelu dana umjereno do pretežno oblačno, mjestimice s kišom, moguće i grmljavina. Poslije podne razvedravanje, a lokalno je moguće još poneki pljusak. Najniža jutarnja temperatura od 8 do 13, a najviša dnevna uglavnom od 16 do 21 Celzijev stupanj. Toliko u vijestima, ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam za pozornost i doviđenja.